od organizatora bi se htio zahvaliti svima koji su došli, svim posjetiteljima, svim natjecateljima koji su došli na naš treći kup Borovik. Natjecanje je bilo žestoko, veslalo se dosta kilometara, sad samo pojedite, popijte, zabavite se, na godinu se vidimo opet, do onda trenirajte i to je to. Hvala vam. Krećemo od trećeg mjesta, a treće mjesto osvojila je Sportsko-veslačka udruga Đakovo. Čestitke! Molim cure i ekipu da se pridruže ovdje meni na pozornici. Slobodno iza mene, ja ću biti slobodna pa malo mikrofon približiti naprijed. A medalje će uručiti pročelnica Upravnog odjela za gospodarstvo i financije grada Đakova, gospođa Sanja Rogoz-Šola. Nju pozdravljam jednako tako i pozivam da uz asistenciju naše drage kolegice podijeli medalje za osvojeno treće mjesto Sportsko-veslačkoj udruzi Đakovo. Cure, čestitke! I pozivam načelnika općine Levanjska Varoš, Slavka Tidlačkog, da uruči mali štit. S obzirom koliko kratko treniramo i veslamo, moram prvo zahvaliti našem treneru koji nas je mukotrpno vodio kroz ovih 9 mjeseci treninga i svakoj curi na svakom zaveslaju su dale sve od sebe. Imali smo malu sportsku nesreću na prvom okretu na kraju s druge strane, ali uspjeli smo, završili smo i tu smo zbog vas. Da organiziramo ponovo iduće godine i da se okupi više ženskih ekipa, da nas ne bude samo 4, neka nas bude bar 10. Ako je muški 12, da bude ženski bar 10. Hvala svima. A drugo mjesto na trećem kupu osvajaju Sparte Bjelovar. Molim jedan veliki pljesak za ovu žensku ekipu i pozivam ih sve da dođu ponovno ovdje iza mene. Preostaje samo mali štit koji će mi uručiti načelnik općine Drenje Slavko Dešić, pa ga molim da nam se priključi i molim kapetanicu da jednako tako istupi pa primi ovaj mali štit. Ovoga svega je naravno i prvo mjesto u ženskoj kategoriji. Prvo mjesto osvojila je udruga Lađarica Sisak. Čestitke cure, dođite kod mene iza mojih leđa, pozovite na veliki pljesak. Medalje će im uručiti gradonačelnik grada Đakova Marin Mandarić, te ga molim da nam se priključi ovdje na pozornicu.
na svom mjestu. Još ostaje mali štit koji će udruzi Lađarica Sisak uručiti predsjednik udruge Lađara Neretve Luka Oršulić. Molim gospodina Luku da nam se priključi u jedan veliki pljesak. Treba taj mali štit ponosno donijeti ovdje. Molim kapetanicu da se izdvoji i primi mali štit. Veliki štit dodijelit će vam gradonačelnik grada Đakova Marin Mandarić. Molim još jednom da nam se priključi. Veliki štit je zaista veliki štit i sjajno izgleda. Zaslužile ste, djevojke, čestitam. Dobro večer svima. Želim se ovom prilikom zahvaliti Đakovčanima što su nas pozvali na ovaj prekrasan kup na koji ćemo se odazvati sigurno i sljedeće godine. Zahvaljujem se mojim curama i našem treneru na odlično održanoj utrci, na odličnoj pripremi za 10. jubilarni maraton Lađarica. Evo, nemam više ništa dodatno za reći, osim da se, želim da se svi dobro još večera zabavimo i vidimo se iduće godine, a prije toga u Metkoviću. Hvala još jednom. Treće mjesto osvojila je udruga Lađara Gusari Komin. Čestitke muškoj ekipi. Molim ih da mi se priključe ovdje na pozornici. Stižu momci s prigodnom zastavom, tako smo vas mogli prepoznati dok ste se vozili. Medalje za treće mjesto udruzi Lađara Gusari Komin uručit će direktorica turističke zajednice Đakovo, gospođa Marija Burek. Pa ju pozivam da nam se priključi ovdje na pozornici uz asistenciju. Da srebrne medalje budu na mjestu na kojem trebaju biti. Evo je, ona je isto veslala, tako da dupli posao večeras. Čestitke momci, evo stižu medalje. Još uručiti mali štit koji će udruzi Lađara Gusari Komin uručiti ponovno načelnik općine Levanska Varoš, Slavko Tidlačka. Puno posla večera za vas, ali to je zapravo gušt. Evo, izvolite, molim kapetana da se izdvoji, pridruži i primi mali štit. Drugo mjesto osvaja udruga Lađara Stablina. Veliki pljesak za njih i molim ekipu da mi se pridruži ovdje na pozornici. Veliki pljesak, gdje ste momci? Umorni pa stali malo u prikrajak, ali dobro, morate svakako doći k meni na pozornicu. Čestitke još jednom. Bravo, upadajte kod mene. Medalje će vam uručiti ponovno direktorica turističke zajednice grada Đakova Marija Burek. Gospođo Marija, vi ste nam tu na blizini, pa ponovno dođite sa nama.
mali štit koji će vam uručiti načelnik općine Drenje Slavko Dešić. Tako da molim kapetana da istupi i primi mali štit. U muškoj utrci osvojili su Udruga lađara Zagreb 1. Čestitke momcima i zovem ih ovdje kod mene na pozornicu. Polako stižu, oni su imali dovoljno vremena da se odmore, uzmu nešto slatko, malo im je vjerojatno šećer pao od silne energije koje su dali u ovoj utrci, ali zaslužena pobjeda. Medalje će im uručiti gradonačelnik grada Đakova Marin Mandarić. Tako ide Udruzi lađara Zagreb 1, uručit će predsjednik Udruge lađara Neretve Luka Oršulić. Molim gospodina Luku da nam se priključi i donese mali štit, preda kapetanu. Kažu samo ih veliki zanima. Ok, onda krećemo na veliki štit koji ostaje u trajnom vlasništvu. Dobro, momci, to ste zaslužili, uručit će vam gradonačelnik grada Đakova, gospodin Marin Mandarić, ali i u ime župana Osječko-baranjske županije Ivana Anušića koji je gledao ovdje mušku utrku i bio sa nama. Čestitamo momci, ovo ste zaista zaslužili. Spaces, what